Zašto je neki talas pozitivan u jednom odvodu dok je negativan u drugom odvodu? Zašto neki talas traje kraće dok neki traje duže? Nakon današnjeg videa bi vam ove stvari trebale biti jasnije. Moje ime je Ognjen i ovo je drugi video u serijalu Osnove fiziološkog EKG-a. Ukoliko ste zainteresovani za ove, ali i mnoge druge teme, pretplatite se na ovaj kanal kako ne biste propustili naredne objave. Danas ćemo se baviti temama kao što su provodni sistem srca, a zatim dijelovi EKG trake i nastajanje samog EKG talasa u odnosu na smjer kretanja električne aktivnosti. A na kraju videa ćete vidjeti kako besplatno možete preuzeti materijal za ponavljanje svega ovoga što ćemo prijeći u današnjem videu. Ako ste pritisnuli to dugme za like, onda možemo da počnemo. Da bismo shvatili smjer kretanja električne struje u srcu, potrebno je da imamo određeno znanje iz anatomije srca, tačnije iz provodnog sistema srca. Sada ćemo u kratkim crtama preći kroz tu osnovnu anatomiju. U desnoj pretkomori se nalaze dvije skupine ćelija koje smo nazvali čvorovi. Električni impuls se normalno stvara u SA čvoru. SA4 automatski i potpuno autonomno generiše impulse frekvencom od 60 do 80 u minutu. Taj ritam se naziva sinusni ritam. Impulse duž desni predkomore širi pomoću tri puta koje smo nazvali internodalni putevi. Internodalni zato što povezuju dva čvora. Kako je potrebno stimulisati i ćelije lijeve predkomore, prema njoj se pruža jedan snop koji smo nazvali interatrijalni snop ili Bachmanov snop. Naredna struktura na ovom putu jeste AV čvor koji služi kao ulazna vrata u komore. Međutim, ovdje će doći do zadržavanja impulsa, a time se daje dodatno vrijeme pred komorama da isprazne svoj sadržaj u komore prije nego što se one počnu kontrahovati. Razlog za ovo usporavanje jeste taj što u AV čvoru postoji znatno manji broj interčelijskih veza za razliku od ostalih dijelova provodnog sistema srca. Naredna struktura jeste Hisov snop koji polazi od AV čvora i ulazi u interventrikularnu septu. U septi se ovaj snop dijeli na dvije grane, desnu i lijevu, snabdjevajući takvu desnu i lijevu komoru. Ovdje nećemo ulaziti u detaljniju anatomiju ovog dijela provodnog sistema, ali ono što treba da znamo jeste da od lijeve i desne grane polazi mnogobrojna vlakna koja se nazivaju Purkinjeova vlakna. Prije nego što prijeđemo na nastajanje EKG zapisa, neophodno je da poznajemo tehničke detalje EKG trake. EKG traka je podijeljena na kvadrate, a najmanja jedinica jeste kvadrat veličine 1 puta 1 mm. Pri standardnom baždarenju koje se obično koristi, širina kvadrata od 1 mm predstavlja vrijeme od 0,04 sekunde, dok visina kvadrata od 1 mm predstavlja 0,1 mV. Prije početka svakog EKG zapisa ćemo imati inicijalni zapis koji nam dokazuje da se zaista radi o standardnom baždarenju gdje se traka kreće brzinom od 25 mm u sekundi i gdje će 1 mV na EKG traci dati 10 malih kvadrata. Sada kada znamo koji je put širenja električne aktivnosti u srcu, bit će nam jednostavnije da prikažemo sam zapis električne aktivnosti. Ovdje ćemo također primijeniti principe kretanja električne aktivnosti ka pozitivnoj i negativnoj elektrodi što smo vidjeli u prvom videu. Ovdje ćemo gledati prikaz električne aktivnosti srca u drugom odvodu. U prvom videu smo rekli da se negativna elektroda nalazi na desnoj ruci, dok se pozitivna elektroda nalazi na lijevoj nozi. Odnosno pozitivna elektroda gleda na srce iz ugla od 60 stepeni. Prvo što se dešava jeste nastanak električnog impulsa koji se normalno stvara u SA čvoru, a zatim se taj talas širi kroz predkomore. Vektor protoka struje, odnosno srednja aktivnost svih električnih dešavanja u predkomorama je upravljen nalijevo i nadole. Odnosno, vidimo da se depolarizacija kreće ka pozitivnoj elektrodi. Upravo iz tog razloga na EKG zapisu ćemo imati pozitivan talas i taj talas se naziva P-talas. Zatim slijedi period bez aktivnosti, a to se odnosi na zadržavanje impulsa u AV čvoru. Ovaj dio EKG zapisa zajedno sa pet alasom čini per interval i normalno njegovo trajanje jeste između 0.12 sekundi i 0.2 sekunde, odnosno 3 do 5 malih kvadrata. Zatim slijedi depolarizacija komora, a prvo što će se desiti jeste depolarizacija septuma u ovom smjeru. Ovdje vidimo kako se talas depolarizacije blago kreće ka negativnoj elektrodi i upravo iz tog razloga ćemo na EKG zapisu u drugom odvodu imati mali negativan talas. Ovaj dio EKG zapisa se naziva Q zubac i normalno nikad nije dublji od 1 mm. Razlog zbog kojeg se ćelije međukomorske pregrade depolarizuju na ovaj način jeste taj što električni impuls kreće uglavnom od lijeve grane hisovog snopa. Zatim slijedi depolarizacija najvećeg dijela miokarda komora, a ona je upravljena ka dole i lijevo. Odnosno, smjer depolarizacije se kreće ka pozitivnoj elektrodi. I upravo iz tog razloga ćemo na EKG zapisu u drugom odvodu imati pozitivan talas. Ovaj dio EKG zapisa se naziva R zubac. Zadnji dijelovi miokarda komora koji se depolarizuju jesu baze i tada će smjere električne aktivnosti biti upravljen ka gore. Odnosno kreće se ka negativnoj elektrodi i iz tog razloga ćemo u drugom odvodu imati mali negativni talas. Ovaj dio EKG zapisa se naziva S zubac i zajedno sa Q i R zubcem čine jedan kompleks koji se naziva QRS kompleks. QRS kompleks obično traje između 0.08 i 0 0.1 sekundu, a normalno nikad neće trajati duže od 0.12 sekundi, odnosno 3 mala kvadrata. Zatim slijedi pauza na EKG zapisu, odnosno imamo ranu liniju koja se naziva ST segment. Međutim, daleko od toga da se u ćelijama ništa ne dešava. Podsjećam, ćelije miokarda su tokom QRS kompleksa postale pozitivne, a one taj pozitivitet održavaju i tokom ST segmenta. Samim tim produžuje se kontrakcija komora kako bi se ispumpalo što više krvi iz komora. Nakon depolarizacije komora, na red dolazi njena repolarizacija. Međutim, šta se desilo sa repolarizacijom predkomora? Odgovor na to pitanje jeste da se ona već završila. Međutim, to se desilo tokom QRS kompleksa koji je EKG zapis registrova kao najjaču električnu aktivnost srca. I zbog tog razloga se repolarizacija predkomora ne može vidjeti na EKG zapisu. Repolarizacijon talas komora putuje obrnuto od smjera depolarizacije, odnosno kreće se ka negativnoj elektrodi. Međutim, rekli smo kada se repolarizacija kreće ka negativnoj elektrodi, odnosno ćelije postaju ponovo negativne, krećući se ka negativnoj elektrodi. Na EKG zapisu minus i minus će dati plus, odnosno pozitivan talas. Ovaj talas se naziva T talas. Period od početka depolarizacije do kraja depolarizacije se naziva QT interval, a njegovo trajanje zavisi od frekvencije. Ako je frekvenca veća, tada je trajanje QT intervala smanjeno. Ako je frekvenca manja, tada je QT interval produžen. Obično traje između 0.3 i 0.4 sekunde. Jedini dio EKG zapisa koji nam ostaje jeste TP segment. To je jednostavno dio između T talasa i P talasa. Time smo završili nastajanje EKG zapisa u drugom odvodu. Nećemo prolaziti kroz nastajanje zapisa u drugim odvodima jer će oni sa određenim varijacijama ličiti jedan na drugi. Međutim, jedan odvod je izuzetak zbog položaja njegove pozitivne elektrode, što će nam na EKG zapisu dati potpuno drugačiju sliku. Ovaj odvod predstavlja ružno pače svih odvoda ekstremiteta, a taj odvod jeste AVR. Već možete pretpostaviti da će nam EKG zapis biti kao u ogledalu. Odnosno, P talas će biti negativan, nećemo imati visoki R zubac, nego ćemo imati duboki zubac koji se tada naziva S zubac i te talas neće biti pozitivan nego će biti negativan upravo zbog toga što se pozitivna elektroda nalazi približno tamo gdje se nalazi negativna elektroda drugog odvoda U prošlom videu smo vidjeli kako se postavljaju prekordijalne elektrode ove elektrode će nam poslužiti da posmatramo kretanje električne aktivnosti u horizontalnoj ravni i upravo zbog toga ovdje imamo horizontalan presjek kroz grudni koš prekordijalni odvodi se sastoji samo iz jedne elektrode i to pozitivne recimo u V1 odvodu. Svaki talas depolarizacije koji se kreće ka tom odvodu će na EKG zapisu dati pozitivan talas. Isto tako svaki talas depolarizacije koji se udaljava od V1 odvoda, odnosno njegove pozitivne elektrode, će na EKG zapisu dati negativan talas. Krenut ćemo od depolarizacije predkomora. U horizontalnoj ravni srednja vrijednost električne aktivnosti u predkomorama izgleda otprilike ovako vidimo da je smjer depolarizacije pod pravim uglom u odnosu na V1 odvod i upravo iz tog razloga ćemo na EKG zapisu imati bipolaran talas, odnosno on će imati i pozitivan i negativan segment. Razlog nastajanja tog bipolarnog talasa smo objasnili u prethodnom videu. P talas će u ostalim prekordijalnim odvodima biti uglavnom pozitivan jer se on uglavnom kreće ka pozitivnim elektrodama. Zatim idemo na QRS kompleks u prvom odvodu kako je septum prva struktura koja se depolarizuje a smjer kretanja električne aktivnosti izgleda otprilike ovako to će nam na EKG zapisu u prvom odvodu dati pozitivan talas Suprotno tome u V6 odvodu ćemo imati potpuno drugačiju sliku odnosno sada ovdje se talas depolarizacije septuma udaljava od pozitivne elektrode odvoda V6 i iz tog razloga ćemo u V6 odvodu imati negativan talas Zatim slijedi depolarizacija najvećeg dijela miokarda komora, koja otprilike izgleda ovako. I vidimo da se tu depolarizacija udaljava od pozitivne elektrode odvoda V1 i upravo iz tog razloga ćemo na EKG zapisu u prvom odvodu dobiti negativan talas. Sada ako posmatramo depolarizaciju miokarda komora u V6 odvodu, vidjet ćemo da se smjer depolarizacije kreće ka pozitivnoj elektrodi tog odvoda. I iz tog razloga ćemo u tom odvodu imati pozitivan talas. Dakle, ponovimo. U V1 odvodu ćemo imati prvo jedan mali pozitivan talas, zatim imat ćemo veliki negativan talas. U V6 odvodu situacija je obrnuta. Prvo imamo mali negativan talas, zatim veliki pozitivan talas. Normalno, kako idemo od V1 ka daljim prekvardijalnim odvodima, visina R zubca se progresivno povećava. Ovo je takozvana progresija R zubca, odnosno R zubac će biti najmanji u odvodu V1, a pošto se smjer depolarizacije približava odvodima V4, V5 i V6, tu će imati progresivno sve veće i veće R zubce. Zadnji dio miokarda komora koji se depolarizuje jesu baze. Pošto se depolarizacija udaljava od zadnjih prekordijalnih odvoda V5, V6, zbog toga na EKG zapisu možemo vidjeti jedan mali negativni talas. Zatim slijedi repolarizacija miokarda koja se odvija u suprotnom smjeru slično kao i u drugom odvodu gdje smo imali pozitivan T talas. Međutim zbog položaja pozitivne elektrode odvoda V1 na EKG zapisu u tom odvodu T talas će biti uglavnom negativan. Time smo završili današnji video a ukoliko ste zainteresirani za vas sam pripremio PDF dokument u kojem su sažete informacije iz današnjeg videa, a koji možete preuzeti preko linka koji ću ostaviti u opisu ovog videa. Cijenu preuzmanja tog dokumenta opet vi određujete, naravno opet ostavljajući mogućnost da ta cijena bude nula, odnosno besplatna. Također, detaljne informacije možete naći na mom blogu, čiji ću link ostaviti u opisu ovog videa. Zapratite me na Instagram stranici gdje osim obavještenja o izlasku novog videa možete naći i mnogobrojne zanimljivosti iz svijeta medicine. Hvala vam što ste gledali ovaj video, a ukoliko želite da podržite ovaj kanal, pretplatite se kako ne biste propustili naredne objave. Hvala vam na gledanju i srećno sa učenjem. Pozdrav!